Miris Džomba se vraća rukometu, ali ne na teren. Da, malo drugčije situacija. Sad sam tu malo da kritiziram, da hvalim ili da pljujem. I evo, nadam se da se neću nikom zamjeriti. To mi je prvo i osnovno. Jedina zlatna medalja koja hrvatskom rukometu nedostaje je baš ta sa europskih prvenstva. Pa da, ne kaže se bez veze da je europsko prvenstvo u stvari najteže u tom rukometnom svijetu. Tako će biti i ovaj put, to je možda, evo, osim Bjelorusije, te prve uvodne utakmice, da možemo reći sa sigurnošću da ćemo dobiti. Za sve ostalo ćemo se morati, za svaki bod, debelo namučiti i potrošiti. Hrvatska nije u nekakvom krugu užih favorita, uvijek se govorilo Hrvatska, Španjolska, Danska i Francuska, od njih će se tu se dijele medalje, tako je. Sada trenutno ja mislim da su Španjolska i Hrvatska, Švedska i Poljska, ajmo reći, nekakav drugi krug, a Francuska i Danska prvi favoriti. Po meni to je jedno subjektivno mišljenje. Ivano Balić i Pero Metličić su se priključili radu s reprezentacijom. Dio te priče Mirza Džomba. Komentator. Ja sam tu da komentiram za sada. Kakav je život sportskog penzionera? Opisujem svoj dan. Pa dobro, sad sam malo u tim poslovnim, ajmo reći, problemima. Krenuli smo s jednim partnerom, sam krenuo investiranje u jedan veliki projekt u Rijeci, stanogradnje. Porodica, dijete 4 godine, evo čekamo drugu bebu, 6. mjesec je supruga trudna. Tako da, hvala. Tako da u kombinaciji poslovno i obiteljski i nema baš puno razmišljanja o rukometu. Iskreno da nema ovog prvenstva, uopće ne znam da li se jednom mjesečno osjetim da sam ikad bio neki igrač. Malo je bilo takvih zvijezda poput tebe, Ivana. Oprosti, iskreno je. Evo, iskreno, ja sam prestao igrati prije 5 godina. Prije 7 godina sam otišao iz reprezentacije, poslije Pekinga 2008. I evo, iskreno, još uvijek kad uđem u dućan, i tetice i djeca, i ovo još uvijek traže... Preko reda prođeš. Da, prođem preko reda, traže nekakav potpis. Meni je sad već to malo čudno, ali sigurno da je lijepo, da znaš da te ljudi još uvijek poštuju. Ljudi ne zaboravljaju zvijezde, to je... Pa da, malo čudno ime, malo čudan nos i to je to. Malo igre i to je to. Stigneš li pratit Zagreb? Naravno. Pa osjećam da je to moj klub. Ja sam tu proveo 8 godina, većinu svoje karijere. Došao sam kod dijete sa 18 godina, tu su me odgojili. Tu sam ušao u reprezentaciju, tu sam odigrao svoje najbolje godine i tu sam, ajmo reći, odrastao. Tako da je Zagreb uvijek u mom srcu, uvijek na prvom mjestu. To je bilo to zlatno doba hrvatskog rukometa. Zagreb je igrao finala, osvajao naslove prvaka. Tad se to činilo da je to sve normalno. Kad se prisjetiš... Pozitivno ili negativno? Pa ajmo prvo pozitivno. A pozitivno, evo, svaka čast ovoj areni, sve je to divno, lijepo, krasno, ali ta ledena dvorana, evo, tu nam je blizu. To je bilo jedno posebno iskustvo. Znači, mi koji smo igrali za Zagreb, kad bi došli u tu ledenu dvoranu, nama bi se odsjekle noge. Mogu zamisliti tek protivnici. Baš se ginulo za klub i nekako imam osjećaj da je ta povezanost navijači, klub, da je cijeli grad, da je sve to živilo zajedno. Par dana prije tih utakmica tipa sa Celjem ili to, to je bio ono ratno stanje. Pa ljudi su visili gore. Da, visili su strojeve. I onda kad vidiš one Bebelu Boyse u prvim redovima, ono je bilo jedno najljepše vrijeme što se toga tiče. A negativno, ta zadnja godina u mom prvom mandatu, znači, to je bila 2001. na odlasku, tad je kriza, tad je stvarno bilo loše. Mislim da nismo jedno 10-11 plaća dobili uopće u komadu. Ne znam kako smo preživljavali tako. Stalno su nas mijenjali restorane, da bar negdje imamo za pojest, za neke izlaske i za nešto, to je bilo nemoguće. Na te stare slave se izlazilo. Da. A što je najgore, po novinama, po novinama i to kao nekakve medijske ličnosti, ona u stvari u džepu nula. Propuh. Da, propuh pravi. Po kućama smo se skupljali i to je to.
Koliko je bila teška odluka svojedobno kad si odlučio prekinuti karijeru? Pa taj trenutak je ono užasno težak bio i tek sad iz ove perspektive nakon 5 godina što vidim, ja sam u tom trenutku mislio da je to sve normalno, ali ja sam definitivno jedno godinu, dvije bio izgubljen, na nebu ni na zemlji. Uopće nisam znao ni kako da se ponašam. Dobro, u tom trenutku sam se oženio, pa je došla beba, pa me to malo zaukupilo, ali sam bio izgubljen. Jer živiš jedan ritam života, jedan način života od svoje 14. 13. godine gdje je sve isplanirano i odjedanput dobiješ kompletnu slobodu. Koliko je to dobro, toliko i loše. Nakon nekog vremena, ono, di sam, šta sam, zašto postojim? Ja sam od 18. godine igrao u klubu i u reprezentaciji konstantno. To su svake godine jedno prvenstvo. Ja sam igrao 18-19 velikih prvenstava. Igrao sam uvijek u klubovima gdje gazde, predsjednici hoće osvojiti ligu prvaka. Pa da vi vidite kako je kad u Mađarskoj, u Vespremu, predsjednik trči uz tribile, uz igrače i vrijeđa, maltretira. Mislim, oni plaćaju, ali za tu plaću trebaš ti odraditi. Ko je trener ostavio najveći utjecaj, dojam na tebe? Duše bavi u Španjolskoj, ajmo reći zbog nekakvog ležernijeg odnosa, naravno da se on sad isto malo promijenio. Zdravko Zovko, u ono ključno moje vrijeme kad sam otišao iz Zagreba, došao sam u Vesprem. I naravno Lino Červar koji, uz koje se vežu ovi uspjesi oko reprezentacije. I to su, ja mislim, svima nama najsjajnije godine u tom rukometnom životu. Ima li Mirza Džomba želje jednog dana stajati uz teren i... Ko zna, nikad ne zna šta ti. Nekad sam imao nekakav stav do 25. Ne, nikad. Ali kako si stariji, tako više prevladava ovo mišljenje. Nikad ne reci nikad. Protiv kog ti je bilo najteže igrat? Ja nisam volio Barufeta i Lavrova. Oni su me kad... ono, puna gaća, kad ih vidim samo na... Ne znaš di bi. Imao sam, čudno su mi se postavljali sa krila. To su utakmice protiv Barcelone, protiv Španjolske, protiv Rusije, koja je prije bila sa Lavrovom top. Njih dvojica su obodvojica preko 2 metra i baš su mi nekako pokrivali te kuteve gdje ja imam, gdje sam imao naviku pucati. Stoje. I na kraju šta ćeš, da baciš u trbuh i trči nazad. Dobro, dosta si ih izbušio. Ovo pred kraj, kad su malo bili, kad su bili stari, ona se im malo uzvratio, da, kad su bili u top formi. Bili su nadmoćni, baš grdo. Grdo je bilo za gledati, da.